Dobro večer svima, dobrodošli u Kulturno-informativni centar Bosne i Hercegovine na otvorenje izložbe akademskog slikara Ivice Šimića. Drago mi je da vas vidim, malo vrijeme vani kiša pokvarilo ugođaj, međutim u toku večeri kroz ovo otvorenje, a kroz očekivanje da će nas se priključiti još jedan broj ljudi zainteresirani za ovaj događaj. Nadam se da će cijeli ambijent u suštini se popraviti. Dozvolite da na samom početku još jednom sve vas pozdravim i pozovem poslanicu Bosne i Hercegovine u Republici Hrvatskoj, dr. Jelena Kovačević-Bajtal, da vam se kratko obrati i da vas pozdravim. Drago mi je da vidim nova, a i stara lica. Kao što znate, mi smo se odlučili da budemo proaktivni i aktivni. Ovo je 8. događaj koji organiziramo ove godine. Dakle, 8. kulturni događaj. Organizirali smo nekoliko i izložbe slika i promocija, simpozija, tribina. Takvim tempom planiramo nastaviti. Ja vas pozivam da budete naš partner. Svakako mi je drago što je moj zemljak porijeklom iz Brčkog, odakle je moja mama danas naš domaćin. Ja nisam kompetentna da pričam o slikama, ali sam kompetentna da kažem da je ovo vaš prostor, da ste uvijek dobro došli i molim vas da se tako i osjećate. Hvala. Govornik i promotor je jedna vrlo interesantna osoba s obzirom na CV koji sam ja uspio naći na Google. Dakle, riječ je o gospodinu Slavenu Peroviću, koji je viši kustos i donedavni zaposlenik u muzeju Mimara. Rođen je u Zadru, u Zadru je završio osnovnu školu, a onda počinje taj interesantni dio priče. Slaven odlazi u srednju školu u Casablancu u Maroko, a onda jedan dio srednje škole završava tu, kasnije nastavlja svoje srednjoškolske dane u Indiji. Naravno sve vis-a-vis oca koji je službenoga posao vodio tim zemljama, onda je Slaven kao član obitelji išao sa obitelji dalje. Po završetku srednje škole gospodin Perović upisuje studij arheologije i povijesti umjetnosti u Zadru. Perović je kolekcionar umjetnina u najširem smislu te riječi. Ja nisam odavno pročitao u CV-u za nekog čovjeka da je tako svestran, tako širok spektar ima interesiranja kada su u pitanju umjetnine. Dakle, sakupuje oko 70 crteža i grafika francuskih majstora 19. stoljeća. Narodnom muzeju u Zadru poklonio više od 2500 različitih predmeta umjetničke vrijednosti, od čega više od 1000 knjiga koje se uglavnom bave umjetničkom tematikom, to je tematikom iz povijesti umjetnosti. Dakle, moglo bi se puno toga reći. Drago mi je što je večera sa nama. Nadam se da ovo nije prvi i posljednji put, da će biti buduće čest gost ovog centra. Gospodine Peroviću, evo, ako sam nešto zaboravio, drugo je vi dodajte. Hvala lijepa. Dobro večer. O Ivici Šimiću zapravo uvijek počnem s jednom pričom. Bio je to Zagrebački salon 94. čini mi se, postavljali smo ga ovdje nazočna Jasmina Bovoljak i ja, i među odbijenim slikama su bile dvije najbolje slike na tom salonu, a to su bile Ivičine slike. Kako je komisija išla, veliki šef komisije govorio ovo ide, ovo ne ide, a dva umjetnika vrlo značajna naši su samo imali plavo cijelo vrijeme, tako da Ivica na kraju nije ušao u taj salon. Ali kad sam mu vraćao slike, onda smo se upoznali i postali prijatelji. Uskoro je izlagao u Kuli Lotoščak. Izložba je nosila možda najbolje ime izložbe koje sam ikad čuo u Hrvatskoj, a to je bila Uruta Urara. I tad sam prvi put zapravo vidio što se Ivica radi od umjetnosti, kako se vrlo često koristi svojim starim uracima svojih starijih kolega iz prošlosti, kako kombinira, kako je uvijek pozitivan, kako je uvijek ironičan, uvijek nabijen dobrom energijom, vrlo privlačan, tako da je na jednoj izložbi, a to je bilo u povodu 900. obljetnice grada Zagreba, Zagreb kak imate rad, jedna američka kolekcionarka kad je vidjela njegov crveni bicikl, a slični ili možda isti su bili u Mošikijade iz
čini se. Da. I tako da Ivica ne samo da je u našim privatnim i javnim zbirkama, nego i u međunarodnim. Jedna od genijalnih izložbi je bila u Matici Hrvatskoj, kad je koristio opet stare majstore, a na te slike je kao glavne likove unosio Disneyjeve likove. Tako da recimo Ofelija od Johna Everetta Millea, kako leži u cvijeću mrtva u jezeru, Ivica je zaledio jezero, a Pata se na tom ledu je prolazila iznad nje u sličuhama. Velázquez je tada jako puno koristio i vrlo često su kraljevi na konju koji se propinje postojali patak ili neki sličan lik. Još jedna od zanimljivih izložbi koja mi je ostala u sjećanju je bila izložba u Galeriji Gradskoj. To je bilo možda 98. nisam siguran. Gdje je iz slika su bile uvijek trodimenzionalni predmeti, recimo uz jednog bijesnog labuda u starom majstoru Nizozemcu, bila kutija sa bijelim perijem. I tako je Ivica svaku svoju izložbu me oduševio, kao što me oduševio i ovom. Mislim da sami možete vidjeti o čemu se radi, neću ulaziti previše u to, ja sam sada vidio izložbu prije možda pola zadnji prvi put. Vidim da tu ima Maljevića, vidim da ima Mašića, vidim da ima jako opet duhovito sklopljenih, ima Munka. A najbolje o svemu tomu što reći sam Ivica, pa zato njemu predaje riječ. Diplomirao je 1984. godine na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu na nastavničkom odsjeku u klasi profesora Bifela. Bavi se slikarstvom i drugim oblicima umjetničkog rada. Do 1988. godine stvara kao slobodni likovni umjetnik, a nakon 1988. godine radi kao likovni pedagog u Zagrebu. Izlagao je na 10 samostalnih i više kolektivnih izložbi, a ovo mu je 12. samostalna izložba. Hvala gospodinu Željkoviću, hvala mom prijatelju Slavinu. A Slavin je zaboravio još jednu super izložbu toga. Moram reći, Slavin je jako pomagao. Uvijek je bio uz mene kad je trebalo napraviti nešto. Svaki slikar mora imati kusnost. Ja sam imao Slavina. Mislim, puno mi je pomogao, moram priznati. I zaboravio ovu izložbu u Mimari gdje je radio on, a to je bila 2008. To je meni za... Da. Ne, 20 minuta prošlo. Ne, samo su to slike, ja mislim. 2008. da se hvala, dobro. Ova druga, ta je bila meni možda najbolja od svih slika, jer sam radio, posle dugo vremena sam opet slikao i to velike komade i slikao sam onako slobodno. Pa što je izašlo je 5-6 remek dijela i ostalo što se tu pridodalo. Ali tam je izložba jako draga, jer sam se kada sam se ponovo živio, ponovo sam počeo slikati kompletno. I postavio sam opet još jednu, skupnije slikao, to nije bilo tako dobro. I ovo sam sad napravio 6 mjeseci s time da ona zadnja slika i ova slika su nastale prije 4-5 godina, jer svi da drugačije. A ovih tu 12 je nastalo odjednom, znači u 5 mjeseci sam slikao isto posle dugo vremena. Sad sam napustio školu i osjećao sam se malo izgubljen, pa sam počeo slikati. I uspio sam napraviti jednu, sad ću vam reći o toj priči, kako je to počela priča, ako vas ne gnjane. Ne, samo malo bliže mikrofon. A mikrofon? Ja se čujem dobro, A to, prvo sam htio, kad idem na posao, pa parkiram tam pored župnog dvora i sad taj, vidim, ima dvorište veliko i taj župnik ima guske i gusane. I čim sam ja prišao ogradi, on odmah meni trči kao šta ti hoćeš tu sada, kad on kreće na mene. Da vidim kako je taj gusan opasan, da si previš ogradu, ima bi s njim okišao. I mogli bi se povući. I prvo sam bio fascinan gusanom i sjećaju se te slike ljutke lavo dengue, predivne slike, gdje se kezi se na te slike zapravo simbolične. Ja sam htio prvo napraviti tog gusana kako te kreći na tebe. Ali nisam uspio napraviti, sigurno sam napravio i za sebe sliku. A ona je nastala spontano isto. Ovog sam lika našao u šari drveta kad sam radio, gdje sam neki lik koji dolazi iz daljine iz Kozlobe, kao neki opasan lik. I onda sam ga nacrtao i onda sam njemu stavio
Gusanovo krilo. Ispalo je kada je Gusan izgubio život u borbi sa tim nekim nepoznatim likom, liči mi na Gusara. Poslije toga sam slikao sliku po sliku i onda je ona svaka za sebe. Ali sam dodao buske, namjerno na par slika i ovu sliku od Maša koju volimo, to nema više veze s Mašom, to je maltene neka vrsta ironije na prošla vremena. I još se dva put ponavlja ovaj čajnik na dvije slike i Mukov pejzaž i Maljevića sam izmislio prije 4 godine kako udara u građansku sliku gdje se Maša razbit. I onda sam još napravio ovu sliku. Tako, ta isti račun sruši drvo na kojem pjevac iz Nejde kako više. To je ono da se ja zabavim i da mi bude interesantno da slikam. I sad kažem, i uspio sam završiti jednu ciklu slika i sad je gotovo. Sad to više neće slikati. Druga slika će biti nešto drugo. I ona zadnja slika, to je isto slika koja se vidi da sam radio spontano i bojama i tim stvarima. Ona se razlika ovdje iz svih drugih slika gdje vidi se motiv, vidi se doživljaj. I slika je super, je prostor, pravoslivno, ovo je zaista jedno kodno minut. Drago mi ako vam se svidi i to je sve od mene. Poslanica rekla, dakle, 15.4. u ovom prostoru imamo otvaranje vođenje izložbe. Dakle, radi se o slikaru, možda jednom od najvećih živih bosansko-hercegovačkih slikara, to je Izeta Rečković. Neki će od vas koji su na našim listama i dobiti pozivnice. Nažalost, ako neke nemamo, smatrajte se također pozvani 15.4. u 19 sati ovaj prostor, a sada Ivica, mi pripremili smo nešto za osvježenje, neko piće. Evo, dok razgledate, poslušite se vino, sok, voda, što ako želi, pa ćemo da se dužiti. Hvala vam još jednom na dolazku u Inđe.